Poštovani uzvanici, molim vas da minutom tišine odamo počast prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu, preminulim sugrađanima, poginulim hrvatskim braniteljima i civilnim žrtvama Domovinskog rata, kao i svima onima koji su kroz povijest dali živote za slobodnu Hrvatsku. Neka im je laka hrvatska zemlja. Poštovane gospođe i gospodo, uvaženi gosti, sve vas srdačno pozdravljam na početku svečane sjednice Gradskog vijeća povodom Dana grada Gospića i blagdana Svete Marije Magdalene. Posebno bih pozdravila cijenjene uzvanike i goste. Posebna nam je čast što je, pored svojih brojnih obveza, našao vremena da dođe u Gospić kada njegovi žitelji slave svoj dan grada i na taj način pokazuje poštovanje prema svemu onome što je ovaj grad i što su njegovi stanovnici dali kroz povijest za Hrvatsku. Pozdravimo predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića sa suradnicima. Pozdravimo izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića, župana Ličko-senjske županije Ernesta Petrija. Žao nam je što danas s nama nije predsjednik Vlade Republike Hrvatske Andrej Plenković, ali s nama je njegov izaslanik, osvjedočeni prijatelj ovoga grada, a da podsjetimo, nekada su sadašnji gradonačelnik i on bili kolege ministri. Pozdravimo izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića, ministra znanosti, obrazovanja i mladih Radovana Fuchsa. Pozdravimo saborskog zastupnika Ivana Dabu. Bivšeg predsjednika Hrvatskog sabora Vladimira Šeksa. Kancelara Gospićko-senjske biskupije prečasnog Mišela Grgurića, župnika oca Antu Kneževića i svećenike u župi Gospić Marka Maglića i Domagoja Jelaču. Pozdravimo direktora Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Luku Balena. Pročelnika Hrvatske gorske službe spašavanja Josipa Brozičevića. Župana Šibensko-kninskog Marka Jelića. Gradonačelnika grada Otočca Gorana Bukovca i predsjednika gradskog vijeća grada Otočca Tina Ostovića, kao i sve nazočne gradonačelnike gradova i načelnike općina s područja Ličko-senjske županije. Općinsku državnu odvjetnicu Tatjanu Šimunić-Adamović sa suradnicima. Predstavnika Hrvatske vojske, zamjenika zapovjednika 9. bojne Vukovi, Marija Štimca. Predstavnika Hrvatske policije, zamjenika načelnika policijske uprave Ličko-senjske, Stjepana Sabljića. Načelnika policijske postaje Gospić, Jadrana Došena. Načelnika SOA-e Zdravka Pavelića. Dekanicu Veleučilišta Nikola Tesla u Gospiću, docenticu doktoricu znanosti Vlatku Ružić. Pročelnicu Odjela za nastavničke studije u Gospiću Sveučilišta u Zadru, izvanrednu profesoricu doktoricu znanosti Sanju Vrcić-Matajija.
sve ravnatelje i direktore gradskih ustanova, poduzeća i škola, sve predstavnike javnih i državnih institucija s područja grada Gospića i Ličko-senjske županije. Pozdravimo sve nazočne predstavnike i članove udruga proisteklih iz Domovinskog rata. Pozdravimo i predstavnike i članove udruga civilnog društva. Pozdravimo i sve naše drage prijatelje koji za naš Gospić uistinu puno znače i koji se ponose svojim porijeklom i pronose ime svoga i našega grada. Na ovu svečanu sjednicu pozvani su i oni koji su obnašali odgovorne dužnosti u ovom gradu, a to su svi bivši gradonačelnici, njihovi zamjenici, pročelnici, kao i svi bivši predsjednici gradskih vijeća, te ih sve skupa pozdravljam. Isto tako pozdravimo i predstavnike sredstava javnog priopćavanja. Na ovakvim svečanostima, naravno, uvijek postoji netko i tko je domaćin. Bez njih ovo ne bi bilo moguće. Pozdravljam naše današnje domaćine, predsjednicu Gradskog vijeća Anu Mariju Zdunić i sve nazočne članove Gradskog vijeća. Pozdravimo čovjeka koji je i do sada pronosio kroz političke funkcije koje je obavljao ime ovoga grada diljem Hrvatske, Europe i svijeta. A sada će to raditi i kao gradonačelnik ovoga grada. Pozdravimo gradonačelnika grada Gospića, doktora Darka Milinovića. Kao što znate, svaki gradonačelnik zna reći za zamjenika da mu je desna ruka. A to znači osoba od povjerenja i osoba bez koje bi gradonačelnik teško funkcionirao. Stoga pozdravimo zamjenika gradonačelnika Ivicu Kovačevića Icu. A sada pozivam predsjednicu Gradskog vijeća Anu Mariju Zdunić da nam se obrati i otvori svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Gospića.